Ja sam Iva, studiram glumu, upisala sam prije 5 godina. To je bilo nešto neobično, recimo u mojoj obitelji se svi bave medicinom i prirodnim znanostima, ja sam valjda bila crna ovca. Što dečki vole? Sebe. Nogomet, definitivno. Cure, aute. To su ti neki stereotipni odgovori, što ne? U mojem okruženju glumu. Do tad uopće nisam ništa znala o ženskom nogometu i imala sam isto vjerojatno neke predrasude koje imaju drugi ljudi, ali onda upoznaš ovdje cure i informiraš se o tome da postoji svjetsko prvenstvo i da je to cijeli jedan veliki svijet zapravo koji je uopće problem što ti nisi upoznat s njima, a ne da taj svijet ne postoji. A da, to je onak stereotipno, onda to glupo. To je ko glumi kad te neko pita ko ti je najbolja glumica, pa onda si kaže Meryl Streep. Tako je valjda ono i za nogomet, ko ti je najbolji nogometaš, onda kažeš Messi, jel? I onda ako ja to kažem i sad neki dečko to pogleda, onda će daj, molim te, ne pričaj gluposti. Ali sam našla žensku nogometašicu koja mi je odlična. Zove se Homare Sava, japanska kapetanica ekipe koji sad su pobjedili na prvenstvu. Uglavnom, ona je totalna faca. Pogledala sam bila neke utakmice, ne ove na svjetskom nivou, nego unutar na hrvatskom teritoriju. I moram primijetiti da ja ne vidim baš neku veliku razliku između toga kak cure igraju i kak dečki igraju. Pa volim ga, normalno. Mislim, sada vjerojatno još i više. Voljela sam ga i prije, u nekom kontekstu kad su svjetska prvenstva i tako neke stvari. Da, onda je normalna stvar da uzmem kokice, pivo i prvenstvo se gleda.